bila tema današnjih sastanka, dakle promjena trase, kada je pitan je li ova dionica puta Tuzla-Brčko. Ono što je opredeljenje, što se evo na određen način zaključka današnjih sastanka, jeste da mi idemo put jedne političke odluke koja treba da bude donesena od strane Skupštine Tuzlanskog kantona, a osnov toga će biti odluke gradskih vijeća, dakle grada Srebrenika i grada Gradačica, koje ćemo jeli kao takvi preraditi na vladi i onda uputiti prema Skupštini Tuzlanskog kantona, koja će jeli donijeti konačan stav kada je pitanje promjena ove trase. S jedne strane, načelno smo dogovorili također da idemo prema formiranju jednog koordinacionog tijela koje će preuzeti sve daljnje aktivnosti, dakle, kada je u pitanju sve one stvari koje se tiču ili tehničke obrade